Razgovaramo sa prvim čovjekom reformista Radimirom Čačićem koji nam se pridružio u studiju. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Jeste li iznenađeni odlukom Ustavnog suda i kakav je vaš dojam uopće tog poteza koji je premijer povukao, koji su mnogi prepoznali kao predizborni s obzirom na balansiranje i kombinacije i formulu 16 nedjelje i tako dalje? Sigurno je predizborni, sigurno je još jedan jasan, čvrst, neupitan pokazatelj kako naš Ustavni sud funkcionira. Funkcionira zaista na zviždaljku. Ne? Ajmo, kreni. Odluka prije izbora ne bi bilo sigurno da nije ovako dramatičan trenutak kad treba preusmjeriti pažnju i pokazati jedan pozitivan poen HDZ-a. Jel? Evo, dobili smo, Ustavni sud je potvrdio nešto što nikad do sada nije. Da li će to išta koristiti ili ništa, to je druga stvar. Mišljenja su naravno podijeljena. Naši partneri koalicijski s kojima smo i u klubu i naša bliska bratska stranka Fokus naravno i s našom podrškom je podnijela i ustavnu tužbu u toj cijeloj priči. U najmanju ruku cijela priča sa tom odlukom, naravno ona je podijeljena, ne, to nije upitno, ne, i zna se otprilike i kako je, jel? U najmanju ruku obiteljske trgovine, dakle gdje čovjek sam za sebe odlučuje da li je eksploatiran ili nije, ja odlučujem da li želim biti eksploatiran, po svim kriterijima su trebale biti izuzete, po svim. Ne? A naravno postoji cijeli niz drugih, evo čuli smo jednu takvu cvjećari. Dakle, poanta je tu i da se to htjelo napraviti, bi se napravilo, a nije, da ljude treba platiti, a drugo treba dati to na dobrovoljnu bazu. Time si već i riješio, plati i dobrovoljno. Riješio si stvari, ne? Ko neće dobrovoljno imati radne snage, zatvorit će sam, ne treba mu zakon za to, ne? Ni ali crkva. I vrlo ozbiljno nagraditi radnika kojim ste uzeli o tome, da, da trebaš ga platiti bitno više, ne? A šta je zakon učinio? Propisao je to za nedjelju, interesantno, a ne za blagdane, ne? A za blagdane nema dodatnog plaćanja, kao da blagdan nešto drugo, ne? Osim što nije nedjeljna misa, ne? S druge strane, premijer taj potez, ako ga tako promatramo, onda samo dodaje niski drugih poteza koje vuče ovih dana, a kojima kao da želi otvoriti elegantan ulaz u samu formalnu predizbornu kampanju. Jedan od poteza koji se može tu pobrojati odmah je i priča o indeksaciji plaća, odnosno situacija u kojoj on kaže da mu nije jasno zašto su ljudi nezadovoljni kad im on želi dati dodatnih 900 milijuna eura. Istina, naših 900 milijuna eura koji su kumulirani agresivno kad se slijevalo u inflaciji, svi to znamo, o tome sam već i ja govorio. Dakle, uzeo je, plaće su stajale, kumulirao da da u trenutku izbora. Logično, prljavo, ali logično. Jel? Međutim, on se jadan potpuno izgubio. Mislite? On više je izgubio i taj instinkt politike, ne? Da išta zna o tome kako funkcioniraju sustavi. Nikad nije vodio sustav. Ovo je prvi put u životu da on vodi nekoga, ne? On sad vodi vladu, ne? A nije vodio neku tvrtku, ne? Bilo kako, sa 20 ljudi, ne? Pa znao bi, ne? Da si ljudima povisio plaću tih 13%, koliko će sad narast. Jest, da je malo više formalno, ali onda im ukidu neka druga prava. Znaš, ono, dali smo vam više plaću, ali ukinuli smo... Okay. 13% negdje izađe, da. 13%. Da je dao svima u ovom nesređenom, neurednom, nikakvom sustavu 13%, svi bi pljeskali i dalje bi rekli sustav je nesređen, ali svi smo sretni, dobili smo 13%. Ali da je ljudima dao i 15, i 17, i 20%, a da mijenja odnose... Svi su ogorčeni, ne? Jer svatko misli da je vrednije od drugog, što je ljudski. Ne? Ja mislim, vi mislite, to je u prirodi stvar. Ne? Dakle, da neko dobije... I osjećaju vjerojatno da je ovo jedinstvena prilika da pokuša ispraviti to. Pa naravno, i vidi da će se to učiniti loše, za njega uvijek loše, uvijek zaslužuje više. I one koji će dobiti, ne sad prosjek od 13, one koji će dobiti 15 i 17, će osjećati
ima pravo. Da. Čekajte, da li to znači da je onda ministar Primorac, dakle, zapravo on da se ministar Primorac pokazao politički iskusnim kad je rekao da nikad ne bi premijeru savjetovao ovakav tajming ove priče? Rekao je. Pa, Primorac je pametan čovjek. Primorac je dobar ministar financija. Nije računovođa, ima i poteze. Ove priče sa obveznicama, mislim, cijela ova priča, pa on je autor i onog fonda za poravnanje za vrijeme Marića. Ta ključna stvar, to je Primorac. Dakle, Primorac je dobar ministar. Istina, nije HDZ-ovac, ne, ali možda je i to neka legitimacija. Ne? Naravno da nitko koji je ikad vodio išta, pa makar i katedru na fakultetu, 10 ljudi, 15 ljudi, ne bi to napravio. Ako si vodio stotine ljudi ili više od toga, pa ti znaš da je to čisto samoubistvo. To je trebalo napraviti odmah kad je preuzeo mandat. Dalićka je dala, kad je izašla u jednom trenutku iz HDZ-a, sjećate, u Sabor je dala, dakle, postoje za to i analize i tako dalje. Nikad neće biti savršeno, ali će biti puno bolje od ovog potpunog nereda kojeg imamo, koji je zaista totalno nepravedan, ali to ne radiš mjesec dana prije izbora. Ne da je to napravio pre 4 godine, izazvao bi i tada nezadovoljstvo, mogao bi to još korigirati, brusiti još 1-2 godine i sad pred izbore recimo da 13% svi ovo povećanje, super. Dakle, krivo, promašeno, diletantski. A je li s druge strane tu potencijalno jedna dugoročna mina, da, možda za njega samog ako izbori još jedan mandat ili za nekog drugog premijera, neku drugu vladu? Jer sami ste rekli, situacija je jedinstvena. Država je nakupila puno više novca nego što je možda očekivala zbog inflatornog udara u 22. i 23. Ali dolazi 25., 26., 27., a ova razina može predstavljati u nekim okolnostima onda možda vrlo ozbiljan pritisak za te buduće proračune. Ili ne? Još 2 godine ne. Dok imamo taj priliv na razini 8% BDP-a, otprilike evropskog novca, jer samo toliko ćemo ga još imati, ne? Nakon toga padamo na 5, pa na 3. Naime, ta sva velika priča Plenkovića, ja sam donio, mi smo donijeli, HDZ je donio ovoj zemlji, ne? Pa naravno, to može samo prodati nekom ko ništa ne zna ili je HDZ-ovac, ne? Nikom drugom, ne? Naime, ako niste vidjeli, vjerujem da ste vidjeli, ona je javna, internet, formula, na podloga na kojem se dodjeljuje novac iz evropskog budžeta, ne? Nema Plenkovića u njoj. Nema HDZ-a, nema ni Hrvatske. Postoje samo rezultati. Postoje parametri. I odnos sa prosjekom. Što si jadniji, dobit ćeš više. Da li se slažemo s tim? Ne samo zato što smo jadni, nego zaista tako treba biti. Ne? To je ta solidarnost, uravnoteženje razvoja i regionalnog i među državama. Ne? Dakle, kad se to mjerilo? 19. 20. Plenković bio na vlasti 3-4 godine, ne? Sad je izmjereno da smo najjadniji. Ne? Dakle, njegov doprinos u tome da smo dobili sad najviše novca iz Europe, uz Bugarsku, je u tome što je bio najgori. Dakle, njegov doprinos je u tome da je bio najneuspješniji premijer i kad se mjerilo, smo bili najjadniji i dobijamo. Sad taj novac dolazi kako god ga mi traljavo, naročito na željeznicama, u tom sektoru, to je katastrofa. Ne? To je najgore što uopće postoji u ovoj zemlji. Ne? Ministarstvo prometa je nešto što svi velimo super, ne? Svi su oduševljeni, ne? A u stvari to je najgore ministarstvo koje imamo. Niste zadovoljni. Naravno, pravosuđe, zdravstvo i tako dalje, ne? Ali govorim o evropskom novcu, o tome govorim. Ne? Ključni taj novac ide na željeznice, stalno imamo priču, ne, pa mi smo najprije morali ceste, pa sad smo... Pa već 7 godina slušamo o tome, 8 godina, da sad ćemo željeznice, Ali krenulo je, pretpostavljam da ste htjeli reći... Krenulo je ništa, ne? Ali pretpostavljam da ste htjeli reći koliko god traljavo išlo, rezultati tog novca će išlo, ide strašno sporo, ide strašno traljavo, ali kad vi potrošite to kao na obnovi, kad potrošite 2-3 godine koje ste upropastili, ne, onda počinje to traljavo polako curit. Ne, i to sad curi. Ne, tak i ta jadna obnova. Ne. Mislim, 3 godine potrošili, nismo napravili ništa, sad polako to curi, sve što je trebalo napraviti već pred 2 godine. I polako će se nešto raditi. Istina, radit će se 3 puta duže, ljudi će imati i 3-4 zime više nego što su trebali. Još uvijek se nije napravilo više od 60 kuća
Slovima je brojem. 60 obiteljskih kuća je napravljeno, a izgleda kao da se radi, ne? Da. Pazite, u medijima, kod vas, ne, Bačić, ja, simpatičan, dragi, pametan, socijalno, vrlo inteligentan čovjek. Za razliku od svojih prethodnika, on ima neko gradilište koje može obići. Pa naravno, ali to nisu ta. Da. Ta, gdje je taj jat, ta sirotinja koja je ostala na svojim obiteljskim imanjima, jer bi inače bila potpuni socijalni slučaj, ne? Bukvalno na cesti, ona je morala ostati tamo, njima nisu napravili ništa. Rade ove više stambene objekte gdje ove iz kontejnera, ali ne tih kontejnera na tim poljoprivrednim imanjima, nego ovih koncentriranih sela da se ne vidi. I to u medijima prijavljuju kao rezultat. Dakle, postoji način da se potroši i europski novac kako god. Recimo, kako se potrošilo 2/3 europskog novca baš na Baniji? Na crkvu! Pa crkva je dobila 2/3 tog novca. Nema javnih natječaja, stalno imaju potrebe, a ono što će faliti će se dati iz naših budžeta. Ne? Slažem se. Bolje da se potrošilo i na obnovu sakralnih objekata nego da se moralo vratiti. Vrati. Samo to pokazuje kako funkcionira ova država. I sad dolazimo do još jedne teme koja u ovom predizbornom razdoblju plijeni pozornost, a to je slučaj kojim se bavimo od početka emisije, slučaj novog glavnog državnog odvjetnika. Kako vama djeluje premijer posljednja tri dana? U tri dana je održao tri maratonske preskonferencije na kojima nas je uvjeravao da u ovim porukama nema ništa važno. Mislim da je potpuno izgubljen. Trebao je, ima već dovoljno utakmica, shvatiti kako će se to odvijati. Meni je recimo, pa mi znamo pravila igre. Vi ih znate, ja ih znam, pa trebao bi ih znati i on. Ne? Kad se otvori priča, ona ide u stepenicama, ide prema krešendu. Dakle, najprije jedna vrsta poruka, pa malo ozbiljnija, pa najozbiljnija. Krenulo se sa lascivnima, bezveznim. Pa se došlo do poruke 15. Ne 20. kad je uhapšena, nego 15. kad nije ni uhapšena, ni optužena, ni osuđena, nego je afera stanovi, Rimac. Da, da. Kad je druga jedna žena osuđena, da je njoj njezinoj obitelji pogodovalo, zanimljivo, ne? Evo, zamolit ću režiju, može nam i pokazati na video zidu, dakle, te poruke iz tog vremena, to je, dakle, kad je sa gospođom Čagalj raspravljala da je važno da na jedan dan Sjahorine odjuri u Zagreb kako bi se našla sa... Baš da vidi Turudića. Da. Zbog AMR inicijala dotične gospođe koja je na kraju jedina stradala, jer gospođa Rimac nije bila suđena na kraju, dakle, za tu priču. Imate situaciju najprije lascivno, nakon to, dakle, ovo radost, lipa i tako dalje, dođe k meni, starci mu tamo, ne? Ok, što je zanimljivo, u javnom je interesu samo zbog toga jer je on tvrdio da gotovo da ne pozna ženu, ne? Da. Ok, i to je javni interes, inače to je sve skupa svinjarija, ne? Ovaj, zadiranje u privatnost, ne? Ali ovdje je taj interes, jer je lagao, pa je to dokazano. Drugo, ide poruka Brkiću, Turudić mi je rekao, nema brige, nećeš biti privedena. I nije bila. Dakle, ova argumentacija, nemojte napada Turudića, evo, poštenjak, svi ovi koji su bili pod optužbama su i osuđeni. Ne, nije bila. Ona je tek 20. po sasvim drugim aferama uhapšena, a još uvijek optužnice ne vidimo. Ne? Druga je stvar, onda ide treća stepenica, ova ključna. Uh-huh. Kad ona hoće prevenirati nešto zašto zna da će se dogoditi, a to su spisi iz USKOK-a gdje je njezin odvjetnički tim tražio nagodbu. Ona zna da je tražio, zna da su razgovori vođeni. Svaki akt, ako znate proceduru, svaki taj papir se supotpisuje. Da. Dakle, ne samo da je snimljeno i video snimljeno, nego postoji potpis na svakom tom razgovoru gdje ona veli da će vam tri ministra Turudića i nešto još lokalnog sića župana naših, ovih koji se tuku po krčmama, valjaju pijani s autima, pa poslije tvrde da nisu oni i tako dalje. Jel? Dakle, ta gospođa Rimac prevenira nešto za što zna da se izaći. Ja kad sam vidio to jučer navečer u nekim vijestima, odgovor USKOK-a, naravno da mi je bilo jasno da će danas početi izlaziti i ovi tekstovi. Pa to sve je trebao znati i premijer. Sve to je trebao znati. Kako vi onda tumačite da ako je sve to trebao znati, je svejedno ustrajao na tom kandidatu? E pa to je to kad se napušeš
malo previše. I ego mora imati svoje granice. Može li ja razumijem, pazite, ovo je sad jedna zamka, rekao sam ono opće nezadovoljstvo koje ne možeš ni novcima, to je ova indeksacija, ne? S druge strane, imaš kombinaciju eksplozivnu, ne? Hoću spriječiti da izlaze podaci, ima puno razloga i puno dobrih argumenata ono što premijer govori, ne? Naravno da je to propusti u sustavu, naravno da to zadire u intimu ljudi, naravno da u ozbiljnim zemljama je se to ne događa, ne? Naročito tamo gdje se kleveta sankcionira do razine da taj medij nestaje ili ne može to platiti, ne? I tamo gdje je država efikasna i brza i pa, ne ostavlja dojam da nešto nije odradila ne do kraja. Ne dojam, nego dokaz. Činjenica. Dokaz da nešto nije odradila. O tome je ovdje riječ, ne? Dakle, on, okej, hoće to prevenirati, ne zbog, rekao bi, dobrih namjera, nego zato jer ga to skupo košta. Stalno izlaze te afere, ne? Pa se i on spominje u toj cijeloj priči. Ne? Ok. Hoće to napraviti, ide s jednim zakonom koji je totalno neutemeljen. Na kraju ga ide krpat i popuštat. I na kraju mu šamarčinu odvali predsjednik države i veli oslobodit ću svakoga koga osude. Nisam nikoga do sada pomilovao, ali svakoga hoću. Dakle, taj zakon je pao. Nije mu uopće trebalo da to radi mjesec dana, dva mjeseca prije izbora. To povežimo sa nametanjem svog dečka za državnog odvjetnika koji je šuplji totalno, koji po svim kriterijima ne može ni primirisati kandidaturu, ne može biti, kao što je rekao Zoran, ni sudac, prekršajak, ništa ne može biti u pravosuđu. Ne? On je sad državni odvjetnik. Citirat ću premijera. Ovdje se radi o integritetu ljudi. Ova dužnost ne dozvoljava prostor za bilo kakve sumnje u nepristranost i objektivnost. Riječi premijera, potpisujem do zadnjeg zareza, stojim iza toga. Ne? Čuli smo ih i danas, to je slučaj Jelenić. Slučaj Jelenić. Kad treba maknut nekog ko nije marioneta, poslije se pokazuje da nema ni jedan temelj. Čovjek nije učinio ništa, ne protuzakonito, nego ni pobjedio je tri puta na sudu. Stegovnog postupka ništa, ne? Na kraju častan čovjek još podio i ostavku za ništa, ne? Prošle su godine, sad rečeno ništa. Ne? No. Dakle, bilo kakve sumnje. Ne? Sad se naš premijer pravi blesav i pokušava poslati poruku hrvatskim građanima da su glupi, slijepi, neću reći njemi, a uglavnom su i njemi, jel? Ali u svakom slučaju glupi i slijepi, i da nema nikakve sumnje u Turudića. Pa postoje sve sumnje, ne samo sumnje, postoje i dokaze. Pri tome, jedan od argumenata zašto nam to može činiti, ne, je ne samo time što vlada HDZ-om i ovim koalicijskim partnerima koji naravno ne postoje, ne, mislim, objektivno su se osramotili. Kako doživljate to da premijer nije tražio ili su oni opirali se tome? Riječ se ne može čuti od njih danima. Od Hrebaka, od Milorada Pupovca, od Štromara, osim one neoprezne izjave Novom listu, da, od Furija Radina i tak dalje. Pa slušajte, nema druge. Ili se makni iz tog društva ili smrdi, ono zastrašujuće smrdi, ili se sakri. Šta da rade, ne? Mogu samo šutiti. Naravno da je ova cijela priča sa Štromarovim, mislim, to je. Žali Bože komentara, to je ta razina, mislim, to je nažalost stranka koja je pretvorena u smijuriju, ne? Osim što je tragedija, ne? Mislim, ali to su uvijek bliske stvari, jel? Farsa, komedija i tragedija su granične, ne? Zaboravimo da oni postoje, nažalost. Šteta, nekad su to bile stranke, i HSLS i HNS, sad to više, nažalost, nisu. Ne? Ali ovdje nije samo to da nam Plenković može prodavati muda pod bubregere. Odnosno, on misli da može. Ne? On misli da može. Šta će se dogoditi na izborima, vidit ćemo. Ne? Ako ništa drugo, bar gađenje nad tim bi trebalo izazvati reakciju. Da li će? Vidit ćemo. U svakom slučaju, sama činjenica da se, recimo, javi Udruga hrvatskih sudaca nakon ovog svega, ne? I da kaže: to je političko postavljanje, to nema veze sa nama, mi i onako ne možemo pokrenuti stegovne mjere,
To mogu samo ministar, predsjednik Vrhovnog suda i predsjednik Visokog kaznenog. Pa kakva je to poruka? Pazite, čovjek je desetljećima sudac, Turudić. Čovjek je sad sudac. Čovjek će biti još sudac, ne? Je Zlata Đurđević, ne? O, pardon, je Šipek. Zlata Šipek odlazi u petom mjesecu, ne? Osim ako je možda ne uvjere da je bolje da ode ranije. Možda je uvjere. Ok. Kako god, ne? Dakle, sad su se javili i predsjednik Vrhovnog i predsjednik ovog. Ok, dobili su ove podatke, oni su im na nosu. Mjere će se pokrenut. Naravno, kad bi Udruga hrvatskih sudaca rekla tražimo mjere, a ne, mi nemamo ništa s tim, neka to obave predsjednici, mi to ne možemo, pa predsjednicima bi bilo puno lakše pokrenuti stegovne mjere za ovakve očite laži, očite, ne? Bilo bi puno lakše kad bi suci zaštitili svoju, odnosno htjeli zaštititi svoj dignitet. I naravno imate jednu jako dobru inicijativu koju smo podržali naravno kao klub ovoga Fokus reformisti, gospodin Nađi ju je iznio, a to je da vi danas u kaznenom zakonu Hrvatske u članku 305 imate navedeno da na prekršajnom sudu, prekršajno, ništa, 200 kuna, recimo 100 eura, nije važno, kod bilježnika, na disciplinskom postupku, ako lažete, kazna zatvora bezuvjetno je zapriječena od 6 mjeseci do 5 godina. Ne? A dođete na saborski odbor za pravosuđe, lažete, mislim, sve dokazivo i već ste prije priznat da lažete ili već jedanput u Nacionalu rekao da zna da je 200 dana držao spis svog bratića, protuzakonito naravno, isprečavao da uđe u postupak, dakle najmanje 200 dana ga je poštedio od zatvora, i on veli na saborskom odboru mjesec i po, ne? A već ima njegova javna izjava je 200, u stvari 206, jer postoji službeni podatak. Dakle, čovjek laže o tome koliko poznar imac. Veli, pa ja sam mislio da me pitaju za 15. kasnije se poznanstvo razvijalo, ne? Mislim, čovjek koga 21. USKOK želi kazneno goniti, USKOK. Šefica USKOK-a odlazi, jer je kao šofer nešto imao nesreću, nema ona veze s tim, ali ona odlazi. Ne? Nema šefice ovog trenutka, jer se niko nije javio, Bog zna zašto, pitamo se zašto. Jel? A dolazi taj koji je trebao biti kazneno gonjen, dolazi za glavnog državnog odvjetnika, za nadšefa USKOK-a. Pa zar je to pravna država? Čekat ćemo prvu priliku da provjerimo sa sucima upravo ovu tezu koju ste sad iznijeli. Gospodine Čačić, za danas vam puno hvala. Hvala vama.